Koji su benefiti karatea? Redovno bavljanje karateom ima mnogo korisnih efekata kako na fizičku, tako i na psihološku stabilnost i sposobnost. Poboljšava aerobne sposobnosti, što je vrlo velik benefit kod osoba koje su preboljele ili još uvijek vode bitku sa rakom pluća. Mišićne kontrakcije tijekom vježbanja karatea doprinose manjem gubitku mišićne mase i sveukupnim zdravljem lokomotornog sustava onkoloških vrsta. Vrati se u život s našim Heroic timom.